Dnevna nebeska mana, 20. lipnja. Ne ljubite svijeta ni ono što je u svijetu. Ako tko ljubi svijet, nema u njemu ljubavi očeve. 1. Ivanova 2, redak 15. Komentar. Družiti se sa svijetom znači hoditi u skladu s njegovim idejama i usklađivati se s njegovim putovima. U tom ga smislu ne bi trebali voljeti, nego biti odijeljeni od njega i suprotstavljati mu se. Put kojim stoga trebamo ići u nekim je pogledima složen put. Put usamljenosti. Međutim, to je jedini put mira i sreće. Ovaj svijet sa svojim požudama brzo prolazi. On je šupalj i nezadovoljavajuć i na koncu vodi u katastrofu i propast. Međutim, oni koji uživaju u Gospodinovom putu imaju blagoslovljeno općinstvo i zajedništvo s njim. Njihova radost dolazi iz izvora kojeg svijet ne može shvatiti. Oni žive na uzvišenijem nivou, dišu čišćom atmosferom i uživaju svetije i slađe prijateljstvo od onog kojeg bi svijet ikada mogao ponuditi. Ponovno čitamo tekst. Ne ljubite svijeta ni ono što je u svijetu. Ako tko ljubi svijet, nema u njemu ljubavi očeve. 1. Ivanova 2, redak 15.